Voljela bih da neke trenutke u životu mogla sam zaustaviti, stopirati vrijeme, pokvariti pješčane satove, podmetnuti sekundi nogu. Dati trenutku ime i prezime, adresirati ga na postojeće adrese, poput šala omotati se njima, mjesto slika ih uramiti, u album posložiti ih. Sve to željela sam učiniti mojim trenucima. Neki trenuci toliko zrače nekom ljepotom, čistoćom, nevinošću, da naprosto žalim kada odu, kada bez najave tek tako nestanu. Izblijede, poput vina se razvodne i ostanu negdje tamo u kutu podsvijesti bez okusa, mirisa, boje. Kad bih mogla, sve do jednog ponovila bi. Ovog trena, ove sekunde. Ponekad probudim se zarobljena mislima u tim nekim trenucima i Bože, toliko je ljepote u njima da mjesto sreće preplavi me tuga za tim proživljenim osjećajima. Preplavi se slabost od želje da ponove se. Ali nemoguće je vratiti ih. Vrijeme je procurilo, ostavilo svoje zapise po stranicama prošlosti. Tamo ti trenuci spavaju. Čekaju sjećanja da ih pokriju. Čekaju da um ih iz škrinje izvuče i na police ih redom posloži. Ali čemu tuga na toliku radost? Čemu sjeta prolivena po toliko ljepoti? Ti trenuci ponekad su kao barikade postavljene po cestama moje budućnosti. A nemam ih snage pomaknuti i krenuti dalje. Ostajem zaglavljena u prošlosti, ostajem klečati pred tim minulim vremenom i kao da oprost od budućnosti tražim, jer bez oprosta ja ne mogu dalje. I ne pokušavam preskakati barikade, probiti se silom kroz njih. Ostajem tu na cesti tik do trenutka budućnosti. Puštam trenucima prošlosti da zabrani dolaske trenucima budućim u strahu da mi se prošlost ne oskrnavi nečim novim, nečim nepoznatim, stranim, budućim. Ne opirem se nimalo. Ostajem tamo, dobrovoljno, bez imalo znatiželje u oku, srcu, duši. Jer to kao da nisu moji trenuci, kao da u trenu idućem mene biti neće, kao da vrijeme buduće pripada nekom drugom. Zatvaram oči pred idućom sekundom, minutom, satom, godinom. Žmirim i lažem sebi da prošlost je ta koja me iz zagrljaja ne pušta, da ona mi dalje ne da korak napraviti, ali moje ruke čvrsto su se za nju primile, moje ruke zapletene su oko nje, moje ruke mole je da ne napusti me, da ne pusti me pod noge budućnosti, jer bez prošlosti neću ponosno kroz budućnost hodati. Ne mogu se odvojiti od prošlih trenutaka, od tih prozirnih silueta koje plešu oko mene iz dana u dan. Toliko ljubavi je pod mojim prstima ostalo, toliko snova mi na njedrima stisnutih, toliko želja pod cipelama utisnutih, toliko boja pod noktima, toliko po licu dodira, u očima svjetlosti, u ustima okusa. Pa kako onda da pomaknem barikade kad prostim okom vidim da tamo nema ničeg, da tamo je samo pusta od sunca usijana cesta. Cesta sred pustinje, a pustinja dijeli me od oaze na kojoj klečim. Ima li vode pod pijeskom tim? Mogu li cvijet u pijesku zasaditi? Trenutak, tik do trenutka, trenutak koji oazu dijeli od pustinje. Da, tu sam, sada, ovog trena, sam. Ja i tišina na ovom papiru. Zajedno do idućeg trena, kojeg ću sigurno poput prošlih zaustaviti, smotati i spremiti u poderane džepove srca. Ne, džepovi nisu slučajno rašiveni.
Ja sam šupljim ih učinila, jer ako ih zašijem, bojim se da neću imati mjesta za neki novi trenutak koji će možda lijep biti, ljepši od prošlih, najljepši od budućih. I bojim se ruke s duge maknuti kad tamo preko ni kiše nema. Tamo preko sve suncem obasjano, a vječno sunce pustinju i usijanu cestu čini. Kako da znam da li ova tišina koju sada čujem bude i tamo mirisala? Tko će mi reći da li vjetar će i tamo dugine boje imati? Tko će mi šapnuti da li noć će pocrvenjeti, dan poplaviti, zora se u purpurno obojiti, mjesec u pjenu pretvoriti? Ne želim krpati džepove. Želim da tijelo mi se poput vreće trenucima napuni. Želim da zbog trenutaka u vlastitom tijelu mi tjesno bude. Želim da svaki trenutak svoju poru ima, svoj atom, svoju venu, kapilaru. Želim da trenuci moje tijelo zidaju, u živim ekip da pretvaraju. Od pustinskog pjeska to nije moguće. Zato treba voda. Zato treba ponekad kišnih dana. Zato treba hladnih noći, zimskih dana, kiša, kiša, kiša. U trenucima prije sve to imala sam i na pretek. Zato i živim za te trenutke prije i bojim se udahnuti trenutak poslije. Želim zaspati tik do trenutka i zamoliti da noć bude vječna. Tik do trenutka.